svoj 40-godišnji radni vijek darovao je Jugoliniji. No Zdravka Čira Kovačića nisu proslavili ploveći giganti niti direktorske odluke. Ovog, prije svega vrsnog čovjeka, proslavio je vaterpolo i izniman doprinos sportskoj kulturi. Zdravko Čiro Kovačić je nekadašnji ponajbolji vaterpolski vratar na svijetu i osvajač dviju srebrnih olimpijskih medalja s igara u Helsinkiju 1952. i u Melbourneu 1956. godine. Prvih srpanjskih dana, točnije 5. u mjesecu 1925. u Šibeniku, rodio se Čiro Kovačić. Karijera, iako kratkotrajna, bila je prožita sjajnim rezultatima. Do te mjere da su sportska dostignuća prepoznali i u Floridskoj kući slavnih sportaša, čiji je član postao još prije 30 godina. Vitalni 90-godišnjak godinama je sanjao samo jedno. Naslov državnog prvaka svojega Primorja. I dočekao je. Ostaće upamćena izjava, naravno u Čirinom već prepoznatljivom stilu. Kratko rečeno, sad mogu umrijeti. Miran.